Ana, što to radiš? O, Barbara! Pa znaš šta, baš čitam o Ruđeru Boškoviću. Kak je institut ipak nazvan po njemu, pa da vidim šta je on radio, po čemu je poznat i to. A on je poznat po teoriji atoma, zar ne? To je ono što svi u školi učimo, jer on je bio jedan od prvih koji su zapravo, osim onoga, postoje neke male nedjeljive čestice, još uveo i to da te čestice ne mogu prodrijeti jedna u drugu, da postoje neke odbojne sile na maloj udaljenosti, da postoje neke privlačne sile na velikoj udaljenosti. Zapravo užasno slično onome što mi danas mislimo. Znaš, elektronski omotač koji se međusobno odbijaju, ali opet postoje kemijske veze koji spajaju. Jako je on to dobro razmišljao, pogotovo za svoje doba. Da, on je stvarno bio ispred svog vremena. On ne da je bio ispred svog vremena, nego je bio renesansni čovjek. Kako mislimo o Da Vinciju, mogli bismo i o Ruđeru Boškoviću. Jer je bio inženjer, bio je astronom, bio je normalno filozof, pjesnik, svećenik, sve. Recimo, jel znaš da je on, među prvima, ako ne i prvi, shvatio kako se može odrediti ekvator i opseg sunca, čisto iz astronomskih promatranja. Shvatio je kako možemo iz 3 različita promatranja jednog kometa otkriti njegovu orbitu. Čak ga je papa u to doba, Benedikt XIV, ja mislim, pozvao ga je u Rim kada su vidjeli pukotine u kupoli Svetoga Petra i pozvali su tim ljudi da vide kako se to može riješiti. I njegov primjer o tome da se ugradi nekih 5 čeličnih prstenova je zapravo bio prihvaćen. A o diplomaciji da ni ne govorimo. A bio je diplomat? Da! On ti je bio jako zapravo vezan za svoj rodni Dubrovnik, ali živio je van njega više manje cijeli svoj život. I bio je zapravo jako dobra veza sa Dubrovnikom za sve ostale ljude jer je bio poznat. Tako da recimo, baš sam zapravo o tome čitala, Britanci su u nekom trenu mislili da je Dubrovnik izgradio neke ratne brodove za Francuze. I onda je on putovao u London. Ne samo da im je objasnio da se to nikada nije dogodilo i uvjerio ih u to, znači razoružao cijeli ovaj potencijalnu diplomatsku katastrofu, nego su ga još usput izabrali u Kraljevsku akademiju znanosti. Onda stvarno nije ni čudo da su oni se pokazali po njemu. Pa da. On je baš ajmo reći, pravi uzor i nama današnjim znanstvenicima u svemu što trebamo raditi. Da. Kad smo kod rada? Idemo mi nazad u Labos. Ajmo. Sorry, jesi vidjela ovo? Nisam, što je to? To ti je spomen ploča profesorici Greti Pifat-Mrzljak. A i ovo stablo, kanadskog javora, je posađeno njoj u čast. Opa! A čekaj, ona je naša Ruđerovka ili? Da. Ona ti je radila u laboratoriju za magnetske rezonancije. Proučavala ti je strukturu hemoglobina i interakcije ljudskih lipoproteina, dobrog i lošeg kolesterola, kako ih mi volimo nazivati. I za to je koristila spektroskopske metode, poput nuklearne magnetske rezonancije i fluorescencije, a bavila se primjenom tih metoda u biomedicini. I iako je završila kemiju na Zagrebačkom PMF-u, jako je voljela biofiziku. Znači ona je spojila i kemiju, i fiziku, i biologiju, medicinu, sve u jednom. Da, organizirala je međunarodnu ljetnu školu iz biofizike u svrhu obrazovanja mladih istraživača, a bila ti je i predsjednica Hrvatskog biofizičkog društva, kao i predsjednica Hrvatsko-austrijskog društva za njegovanje kulturnih, znanstvenih i gospodarskih odnosa tih dviju država. I osim toga, organizirala je akciju Apel za mir u Hrvatskoj na početku Domovinskog rata, koji je potpisao čak 129 Nobelovaca. To su one što nam vise zapravo sa onim crvenim potpisima. Joj, pa da, pa to je super. Da, profesorica ti je jako htjela razbiti predrasudu da su znanstvenici zapravo čudaci i htjela je znanost učiniti dostupnu svima. Te onda i danima otvorenih vrata Instituta Ruđer Bošković dala novi koncept. Zato se i smatra osnivačicom otvorenih dana, koje se upravo i ovih dana održavaju. Znači, zbog nje smo i mi danas. Da! Super. Ništa, idemo mi dalje, pa ćemo vidjeti. Bokure! Što radite? Evo, mirišimo. Mirišimo? O, baš lijepo miriši zapravo. Jesi znala da postoje iste molekule koje imaju različite mirise? Znači, molekula karbona ima miris menti kada je u R konfiguraciji, a suprotno S konfiguraciju ima miris kima. Ja, šta ti je to te konfiguracije? Konfiguracije imaju kiralne molekule. To su molekule koje na sebi imaju kiralni centar. Na njega su vezane 4 različite skupine različitih prioriteta.
kada su poredane u smjeru kazaljke na satu, onda se radi o R konfiguraciji, a suprotno S konfiguracija. Nikada se ne mogu preklopiti te dvije molekule i međusobno se odnose, na primjer, kao lijeva i desna ruka. Da? Da, Ko je to izmislio? To je izmislio naš Nobelovac Prelog. On je dobio Nobelovu nagradu 1975. godine za kemiju zajedno sa svojim kolegama. Istraživao je i radio u institutu u Švicarskoj, gdje je radio na strukturama i reaktivnosti organskih molekula. Svojim je radom postigao mnoga dostignuća. Tako se jedno pravilo zove po njemu Prelogovo pravilo, koje govori o konformacijskom odnosu reaktanata i produkata. A on je prije toga radio na Tehničkom fakultetu u Zagrebu i sudjelovao je u osnivanju naše Plive. Tako je. Prije toga Prelog je radio na Tehničkom fakultetu u Zagrebu, a osim toga sudjelovao je i u razvijanju Plive, naše najpoznatije farmaceutske industrije. Pliva je najpoznatija po tome što je sintetizirala azitromicin, odnosno Sumamed, naš najpoznatiji antibiotik. Zitromax je još jedno ime za ovaj spoj kojeg nalazimo na zapadnim tržištima. No, mi kemičari ga svi znamo pod imenom azitromicin i kao takvog ga prepoznaje bilo koji znanstvenik iz bilo kojeg dijela svijeta. Azitromicin je makrolidni antibiotik, što znači da ima jedan veliki prsten na kojem ima razne privjeske koji su bitni za njegovu funkcionalnost. Od svojih kolega iz iste skupine razlikuje se po jednom dušiku u prstenu koji je značajan za njegov prodor u tkiva, njegovu pojačanu aktivnost i na kraju za liječenje bolesti za koje je namijenjen. Vidi ga kako je lijep. Tana, hej, Sorry, zamislila sam se. Razmišljala sam o azitromicinu, kako je on lijep, a tek pametan. Čekaj. Ok, to da su molekule lijepe, to nam stalno govoriš. Ali kako je ova pametna sad odjednom? E pa, on te zna kako ući u neutrofile, znači stanice našeg imunološkog sustava, koje ga vode direktno do mjesta gdje je upale. Znači, radi samo tamo gdje treba. Aha, znači ne ide on sam tamo, nego ono piggyback, jel? Je. a zašto onda sve upale ne liječimo? Pa sa antibioticima trebamo biti jako oprezni. Ako ih koristimo previše, bakterije će roditi otpornost i onda više nećemo moći liječiti najozbiljnije bolesti. Mislim da je onda pametnije da mi svoj imunni sustav ojačamo, a vidim te citruse neke, idemo mi po jednu limunadu. Može. Ajde, idemo.